Danas smo imali radionicu Eko Bratske povodom 1. juna, Međunarodnog dana djece, a ova radionica je bila na temu klimatskih promjena. Super mi je bila na radionici, naučila sam nešto novo o slikanju, također i o grafici. I svojim radom sam htjela predstaviti, kao što se vidi, znači, klimatske promjene u Bosni i Hercegovini. Meni se svidjela ova radionica, nešto sam naučio, nešto napravio sam, kažem, upoznao sam nove tehnike, ono, ne u teorijskom smislu, nego, kako kažemo, praktički, pa i to mi je drago. Radionici naučila različite tehnike otiskivanja i kako se to radi. I malo sam kineskog naučila. Japanskog stvari. Radili smo znači na temu svjesnosti, ekološke svjesnosti i djeca su pokušala da artikulišu taj problem sa kojim se susrećemo danas. I na taj način ćemo također obilježiti 17. juni, Europski dan klimatske akcije.